Hvala si Marija, ugodnu blagoslovljenu večer želim vam od gospodina i u gospodinu. Evo stiže jedna zastrašujuća vijest iz Tomislavgrada. Kažu roditelji izbacili dijete iz kuće i to baš na dan kad je slavilo 53. rođendan. Ja, malo smiješno, a šta ćeš? Ovako vam se vijesti kroje i ovako vam se vijesti serviraju. Ne vjerujte ničemu što mediji vam govore. Sve provjeravajte, dobro zadržite, zlo gonite o sebe, kako nas uči sveti Pavao. E tako toga se i držimo. A ovi koji samo za se žive i sebe vide, oni jasno, ako imaju moć kakvu imaju, da će je upotrijebiti, pa upregnuti u svoja kola i medije i te razne stručnjake. Nikakvi tu stručnjaka nema, da vam budem iskren. Svak je sebi najbolji stručnjak ako se ne da uvijek namagarčit. I ne dajte da vas itko više namagarči. Budite razboriti, držite se pameti, koristite mozak kojega vam je Bog dao, da nije ga bez veze u glavu stavio, samo da bude i puni šupljinu, nego da se s njime služite i da vas on čuva i vodi kroz ovaj život. Duh Sveti nek vas ispuni, Bog svemogući nek vas blagoslovi. Otac, Sin i Duh Sveti, amen. Slava našem svesilnom Bogu u vjekove. Slava mu.